Cijene hrane u Hrvatskoj u sljedećem će razdoblju padati ne samo zbog intervencije vlade, već prije svega zbog pada cijena osnovnih sirovina i energenata, ističu iz poljoprivredno-prerađivačkog sektora. Ministrica Marija Vučković podsjeća kako je u sklopu donesenog vladinog paketa mjera za pomoć građanima i gospodarstvu više od 60 milijuna eura za pomoć poljoprivrednicima. Riječ je o 4 mjere kojima će se dodatno financijski pomoći svinjogojskom sektoru pogođenom afričkom svinjskom kugom i poljoprivrednim proizvođačima u kontekstu posljedica prirodnih nepogoda, ali i osigurati uspostava financijskih proizvoda namijenjenih investicijama i obrtnim sredstvima za poljoprivrednu proizvodnju i preradu poljoprivrednih proizvoda. Što se tiče mjere ograničavanja cijena za 30 proizvoda, kaže kako je vlada procijenila da postoji prostor za spuštanje cijena koji ne bi trebao utjecati na proizvodnju. Čelnici vodećih hrvatskih poljoprivredno-prehrambenih tvrtki pak ističu kako su cijene inputa, koji su unatrag godinu dana bili na svom vrhuncu, značajno pale. Svjetske burze pokazuju značajan trend pada svih osnovnih sirovina uljarica i žitarica, izuzev šećera. Cijene uljarica i žitarica idu dolje, troškovi osnovnih inputa također, tako da već ove godine imamo razinu cijena u otkupu 30 do 50% nižu i ona će sigurno u sljedećoj proizvodnoj sezoni dovesti do smanjenja cijena prerađevina, odnosno svih onih proizvoda koji idu na police, tvrde iz poljoprivredno-prerađivačkog sektora, napominjući kako ćemo s padom cijena osnovnih sirovina sigurno u sljedećem razdoblju svjedočiti padu cijene hrane. Yeah.